konačno je došla i ta rana jesen i sezona bundeva tikvi koju obožavam. Zato što tikve obožavam na 100 različitih načina. Znači, fine su mi tikve onako samo pečene u pečnici, pa onako sa žlicom fino postrugati. A još mi bolje kada uspijem tikvu ugurati u nekakav fini desert u kolač i upravo danas ćemo to napraviti. Jako fine, sočne kocke sa bundevom. U ovom ćemo kolaču prije svega napraviti jedan neobičan biskvit s međi, sa kakaom. Preko njega ćemo staviti jedan fini nadjev od bundeve i krem sira, sve skupa zajedno ispeći i stvarno dobiti jednostavno, a prilično brzo prefini kolač i jako finu slasticu s bundevom. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati, po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek bili na vrijeme obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Kao što rekoh na početku, moramo napraviti tu biskvitnu podlogu koja je bitno drugačija od onih klasičnih biskvitnih podloga na kakve ste možda navikli kod mene. Ovako, jaja nećemo razdvajati, treba nam ukupno 3 cijela jaja i 2 bjelanjka. 3 cijela jaja razbit ćemo direktno u posudu u kojoj ćemo miksati taj naš biskvit. Za sada, znači 3 cijela jaja bez razdvajanja. Onda stavimo svu predviđenu količinu šećera i vanilin šećer, jednu cijelu vrećicu i sada za početak to lijepo umiksamo mikserom i miksamo tako dugo dok to onako ne postane svijetlo žuto, dok ne postane onako malo kremastije, a onda nastavljamo dalje. Kada nam se ovo ovako lijepo malo sve ugustilo, idemo dodati ove preostale mokre namirnice. A ta jedna mokra specifična namirnica nam je med. Znači, dodamo i med i sada odmah u ovom koraku jogurt. I opet sada to sve skupa izmiksamo i povežemo, kratko samo da se sve onako poveže, a onda idemo sa suhim sastojcima. Za ovaj biskvit koristimo zobene pahuljice, a zobene pahuljice bi jednostavno bile pregrube i prevelike, da ih ne znam kako sitne kupite, prekrupne su za biskvit i zato ih moramo samljeti da biste dobili evo upravo ovakvu masu kakvu ovdje možete vidjeti. Sitno, ali opet ne sitno sitno kao brašno. Možete ih samljeti naravno ili u mlincu za kavu ili u nekakvom kuhinskom stroju koji može jako dobro samljati, bitno je samo da su ovako malo sitnije. I sada je dodamo, znači, prvo polovicu predviđene količine zobenih pahuljica u ovu ovdje masu. Dodajemo od suhih namirnica još i brašno, ipak nam treba malo i pšeničnog brašna da to sve skupa ovako bolje poveže prilikom pečenja. Prašak za pecivo. I naravno kakao. Kakao ću dodati u dva navrata kako bi se lakše spojio sa ostatkom smjese. I konstantno umiksavamo. Znači, ako miksate smjesu ovako u kuhinskom stroju kao ja, onda svakako pod kraj miksanja sa rubova stroja, sa jednom ovakvom špatulom. Dobro je sve ovako lijepo pogurati unutra kako bi se dobro izmiksalo i dodamo pola čajne žličice soli. Sol će u ovom slučaju, s obzirom da imamo stvarno dosta kakao u biskvitu, učiniti to da taj fini kakao okus još više dođe do izražaja. Znači, kada smo sve postrugali sa rubova, još jedanput sve promiksamo. Sjećate se još ona dva dodatna jaja sa početka priče o biskvitu? E, vrijeme je sada za njih. Ne trebaju nam za biskvit dva cijela jaja, nego samo bjelanjak od dva jaja, a žumanjke stavljamo na stranu zato što će nam žumanjci trebati za izradu fine kremice sa bundevom. Ta dva bjelanjka koja smo odvojili, izlupali smo u čvrsti snur, kao što možete vidjeti. I dodajemo to sve skupa u ovu smjesu od zobenih pahuljica i svih ostalih sastojaka. I sada ručno, uz pomoću ili pjenjače, ili kuhače, ili evo ovako jedne špatule, sve skupa lijepo izmiješamo laganim ovako pokretima kako bismo ovu biskvitnu masu učinili što prozračnijom. Sve točne namirnice koje koristim u ovom receptu svakako ću vam kao i uvijek napisati dolje u opisu ovog video recepta, a također dolje možete naći i link na kompletan pisani recept. Ovako dobivenu biskvitnu smjesu od zobenih pahuljica i svih ostalih sastojaka izlijemo u lim za pečenje. Taj lim neka bude nekakve srednje veličine, znači ako koristite veliki lim, jednostavno nećete imati dovoljno smjese i sve skupa će biti pretanko. Lim znači otprilike 20 x 30 cm, možete ga prethodno namastiti sa maslacem ili uljem pa posipati brašnom, a možete raditi i ovako na papiru za pečenje kao i ja.
biskitna smjesa, ovdje će sad malo sačekati, zato što prije nego što stavimo na pečenje, moramo napraviti i kremu od bundeve. Sve zajedno će se peći. Imamo ovdje bundevu, znači termički već prethodno obrađenu i mekanu, koju sada moramo ispasirati. Bundevu možete ili skuhati u vodi, pa je dobro ocijediti kako ne bi bila prevodenasta. Još više arome ćete dobiti ako bundevu ispečete u pečnici, pa je onda ispasirate. Jedan i drugi način su prihvatljivi, s tim što ako je budete kuhali, tada vam je malo brže gotova. Znači, ako se peče u pečnici, treba će ipak malo duže da ona omekani. Uglavnom, kada ona postane potpuno mekana, bez imalo problema, možete je pretvoriti u pire, evo, kao što i vidite, uz pomoć jedne vilice, a možete se poslužiti i onom druzgalicom, drobilicom za izradu krompir pirea. Dva žumanja koja smo ostavili na strani kada smo odvajali bilanjke, sada je vrijeme da ih upotrijebimo za kremu. Znači, žumanjcima dodamo šećer i vanilin šećer i mikserom to promiksamo kako bismo dobili finu, onako jednu pjenastu svjetlo žutu masu. Dodajemo odmah ovaj pire od bundeve koji smo napravili i sada opet uz pomoću miksera to sve skupa spojimo. Na redu nam je krem sir, koji će baš ovom kolaču dati jako jednu finu kremoznost. I opet naravno spojimo mikserom. I usput ćemo dodati i malo tekućeg jogurta, kako bismo dobili baš pravu onakvu gustoću kakva nam mora biti. Završni korak u pripremi naše kolače je preko ove biskitne smjese koja je ovdje strpljivo čekala staviti ovu prefinu kremicu od bundeve. Znači, rasporedimo kremu s pomoću jedne žlice ovako u hrpicama na nekoliko različitih mjesta. Ove kreme stvarno ima dosta, nemojte se uopće brinuti što krema sad ovako kada je stavimo preko ovog smeđeg dijela onako propada. To je jednostavno takav kolač. Vidjet ćete nakon pečenja koliko će to biti fino i sočno. Krema od ove bundeve koju ovdje vidite može biti onako i malo začinjenija, naravno ako vi to volite. U tom slučaju, kada skuhate bundevu ili kada je ispečete pa napravite pire od nje, slobodno dodajte te začine koje bundeva u stvari i voli, znači cimeta, kardamona, poigrajte se malo tim okusima pa ćete dobiti još jedan onako aromatičniji kolač. Naravno, možete apsolutno bez tih začina, ali kažem, napominjem vam da slobodno začinite ovaj svoj kolač onako po svome guštu kako ga vi najviše volite. I neposredno prije pečenja, sada samo uz pomoć jedne žlice napravimo ovako ovaj krivudavi mramorni efekt. Znači, sa žlicom slobodno do samoga dna prođite kako bi se ova žuta kremica spojila na neki način s ovim smeđim dijelom. Ali opet ne do kraja, jednostavno moramo tako napraviti kako bi ovaj smeđi dio uspio nakon tokom pečenja malo se uzdignuti i izaći gore, a ovaj zlatni dio sa bundevom onako će fino pasti dolje, pa ćete imati osjećaj kao da jedete stvarno jako fini kremasti kolač. Pečnica mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i ovo ćemo sada peći 50 minuta. Malo jeste duže vrijeme pečenja ovog kolača. Jednostavno mora biti tako, ovo je jedan prilično onako mokri biskvit i doista mu treba toliko vremena. I evo ga, naš kolačić se ispekao i možete vidjeti kako to predivno sada izgleda. Dogodila se upravo ona reakcija koju sam vam rekla da će se dogoditi. Znači, ovaj smeđi biskvit lijepo se onako uzdigao, a ova žuta kremica onako je prošla kroz sve te slojeve. Ne mogu vam baš sad odmah pokazati u pristiku kako izgleda, to što je vruće, upravo sam ga izvadila iz pešice. Znači, da bi ga poslužili i rezali, moramo sačekati barem nekakvih 15 do 20 minuta da se ovaj kolač fino prohladi, kako bismo ga lijepo mogli izrezati na kocke i poslužiti kao takvog. Ja se nadam, ljudi dragi, da vam se svidi ovaj recept, da ćete ga probati napraviti što prije. Sezona bundeva nam dolazi, možete koristiti bundevu koju god želite i imate pri ruci. Rekla sam vam da možete začiniti po svome kako želite. Što god da napravite, nećete pogriješiti. Slijedite ove korake koje sam vam rekla i dobit ćete fantastičnu, sočnu poslasticu. Vi naravno budite uz Reci Peci i neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!